Inače, tantra kao takva je baš onako super optimistična. Mislim, ima i magije, ima i svašta. Naravno, tantra je ogromna, ono, ali baš je ogromna. A ono što je bitno, ono što povezuje s jogom je da tantra voli ovaj svijet koji smo mi materializirali, okej? Nema... To je prihvaćanje ove materijalne naše stvarnosti, ne? Jer mi smo svi svjesni da osim toga što je ovo sve skupa čvrsto i gusto oko nas, dakle, mi nismo svoje tijelo, mi nismo svoje misli. Šta smo mi? Reći ćemo subjekt, jel tako? Ali taj subjekt je svjestan da ovaj prostor oko nas nije prazan, jel tako? Ovaj prostor između mene i tebe, Nives, nije prazan, jel tako? Osim što, dobro, imamo više ljudi tu. Znači, sve oko nas je materijalna priroda, energija koja vibrira, jel tako? Materijalni svijet kao takav je ono što u jogi zovemo maja, jedan dio prirode, jedan dio stvarnosti je materijalni svijet. Okay? Postoji ovaj drugi dio koji ne vidimo i koji trenutno nismo, recimo, u stanju iskusiti, ali nije ni važno. Dakle, mi smo došli u ovo tijelo, odlučili smo biti tu, imati ovaj život, iskusiti neka iskustva, okay, u ovom našem materijalnom svijetu. I umjesto da se koprcamo i borimo protiv njega, ajmo ga prihvatiti i voliti. Jel' tako? Dakle, isto tako puno puta čujem kao joj, ovo je, stvarnost je užasna i to što je to sve tako gusto i teško napraviti, to je naše treće gustoći, to je tako bez veze i ja bi bio duhovno biće umjesto da budem tu na ovom svijetu. A, ne, mislim, zašto? Došao si tu, ajmo probati uživati u tome. E, to vam je tantrička podloga stvari, ne? I zato imate cijele one, dakle, taj, tu magijsku podlogu koja je isto totalno zanimljiva, na koju se nažalost, nećemo imati vremena se njome baviti, ne? Imate, naravno, cijelu ovu seksualnu stranu tantre koja je obično ljudima najzanimljivije jer samo to znaju da to postoji. Koja je isto tako cijela u tome da ti uživaš u životu, jel tako? Da postigneš dublji odnos sa ljudima, da napraviš za sebe nešto što je fantastično, ne? Tako da cijela ta tantra je u tome da ti shvatiš da je ovaj život jako lijep i da ovaj materijalni svijet tu tvoje igralište, okej? Okay? Inače, maja kao takva znači, ja to volim prevesti kao igralište. Vrlo je loš prijevod iluzija. To nije iluzija, to vrlo je stvarna maja, je, vidi ga, opa, možeš kucnuti. Nije nešto što je ono zamišljeno, to nije fata morgana, ne? To je vrlo stvarna stvar. I mi smo tu došli sa razlogom, došli smo iskusiti tu stvarnu stvar, kužiš. Nismo došli gledat u iluziju. Okay, došli smo biti unutra, onak, punim srcem. Dakle, inače, samo da se vratim kratko na ono famozno prosvjetljenje od malo prije. Dakle, ti kad uočiš, ti kad počneš vidjeti materiju kako se mijenja, znači tu maju famoznu, kad počinješ vidjeti kako se... kako čvrsto više nije čvrsto, nego se sve konstantno stvara na tvoju zapovjed, to vam je prosvjetljenje. Jedan od koraka prosvjetljenja. Ne? Imate onaj super vic. Znate. Kad dođe budistički, dođe zen majstor na topli sandvič. Znate, to ne mogu vjerovati. Kaže, dođe zen majstor na štand sa toplim sendvićem i naruči jedan sa svime. I ovaj, plati to i sad čeka kusur, ne? I sad na engleskom je puno bolji vic, ne? I kaže mu, i međutim ovaj mu ne vraća njegove novce nazad. I kaže zen majstor, a what about change? A ovaj mu kaže, change must come within. Tako da, znači, taj vic je zapravo, osim što je odličan, baš je
pogađa u srž, jel te, toga da si ti jedan subjekt, sve je ostalo objekt. Okay. Ili ima pitanja? Dobro. Dakle, ta transformacija o kojoj smo pričali, ne, koju smo takli više puta danas, dolazi sa tim samorazumijevanjem, sa tim samoistraživanjem. I prvo što vidimo je, dakle, taj uvid u tijelo. Znači, dođemo na mat i vidimo kako nam je tijelo, ne? Kako nam je um, kako je to sve skupa. Ne? I shvaćamo da su posljedice, da je to naše tijelo posljedice svega što unosimo u sebe. To znači i misli, i ideja, i reakcije itd., ali i hrane. I komunikacije, i televizije, svašta. Oko te hrane će biti dosta i govora, i dilema, i svašta. Da, jogi ne jedu ništa životinsko. To ćemo raščistiti danas odmah. Hrana je energija. Hrana nije tvoje zadovoljstvo samo, okay? Hrana je nešto što ti vrlo doslovno uneseš u tijelo i to gradi tvoje tijelo. Okay. Znači, to ulazi u tvoja tkiva i ti jesi ono što jedeš. Mi sad možemo tu debitirati do popodne, što će se vjerojatno dogoditi jedan dan kad budemo pričali samo o tome. Šta se smije, šta se ne smije, šta da, šta ne. Ne smije, ne smije, nego treba, ne treba. Nije pitanje smije, ne smije. Nije stvar u zabrani. Stvar je u tome da ti gradiš svoje tijelo od hrane koja je kvalitetna za tebe. Okay. Ako si ti jogi, tvoja hrana mora biti kvalitetna ne samo za tvoje tijelo, nego i za tvoje misli, i za tvoje ponašanje. Okay. Tvoj primjer, znači ti si subjekt, jel te? Tvoj primjer je ono što šećeš po svijetu. Okay. Ja sam jogi, znači sigurno neću ući ovdje kod susjeda gdje smrdi ova mesina, jel te, i kupit, ne znam što prodaje, ćevape, tako. Jer to prlja jako moje tijelo. Ćevap konkretno, kad bi bio od pravog mesa, to što je unutra više nema veze s time, bi ti donio šta? Zašto jogi ne jede životinje? Apsorbiraš sve misli tog jadnog bića, pretvorene u energiju, jel da? A sve doživljaje tog jadnog bića, koje je vrlo, vrlo jadno, jer to biće nije živjelo sretan život, ni minimalno. Ono što je kod današnjeg doba našeg problem je to što to nije meso više, nego je to nešto jako staro negdje, nešto zmiksano, neki užasne. Dakle, to nećeš unijeti u organizam. I vidjet ćete, s praksom vam se te stvari same pokazuju. Ima ljudi koji krenu u jogu, neću reći biti jogi, zato što nisu jogi do tog trenutka kad prestanu jest meso, sorry. Ono, ja sam prilično tu beskompromisna. I vidim primjer oko sebe, nije sad da sam samo ja sad prolupala, pa evo. jogi koji jede meso u svojoj praksi ne može napredovati iznad određene točke. I to je činjenica. Znači, to je nešto što ćete mi morati vjerovati dok ne vidite sami na primjerima ljudi oko sebe. Ali, dakle, neke moje kolegice, u trenutku kad smo mi kretali u taj naše jogijske puteve i tako dalje, su i dalje jeli pohane lignje na poslu, jer eto, na poslu ima menzu, pa onda jede pohane lignje, o, za sad. I nikako napredovati, nikako i nikako do trenutka kad prestane raditi takve gluposti. Okay? Jer dakle, ako ćeš ti doći u Birc i potpuno nesvjesno naručiti bijelu kavu, bez da si se uopće zapitao šta ja zapravo naručujem i šta ću ja unijeti unutra, no, to znači da taj čas, osim što nisi bio jogi, nisi bio svjestan sebe uopće i dozvolit ćeš kao posljedicu
da uneseš unutra u svoje tijelo kemikalije koje apsolutno za tebe nisu dobre. Okay? Iz kave, iz mlijeka i tako dalje i tako dalje. Dakle, nije samo pitanje životinskog životinje, nego kemikalije kao takve. Okay? Nije pitanje ni samo hrane, nego cigareta, tako. Šta radiš s tom cigaretom? Nažalost, joga i cigarete ne idu skupa. To znamo. Jer šta ne možeš udahnit kako spada ako pušiš svaki dan? I joga će ti to vrlo spontano promijeniti. Dakle, to što sam ja sad malo, malo oštro ovo rekla, sa hranom moraš se kontrolirati u početku. Jednostavno, da, spontano će to ići, ali ići će kroz sljedećih 8 godina. Ono. Ako ti želiš imati malo brži napredak, malo čišće, čišći uvid u svoje misli, u svoje tijelo, u svoju jogu itd., bilo bi dobro da tu napraviš jedan malo veći napor, pa da onda to napraviš odmah i završiš time. Tako je lakše, meni se barem čini, ali dobro. Kod svih ovih drugih stvari, na primjer to, cigarete, tebi se ne da odreći cigarete, nekako baš ti je super ta cigareta. S vremenom ćeš početi manje pušiti. Pa onda će ti se dogoditi dan kad nećeš uopće zapaliti, zato što ćemo biti na povlačenju. Nećeš se uopće sjetiti. Ono. I jednostavno s vremenom će malo to sve skupa otići. Ne znam, alkohol ne. A šta je s mojom čašom vina poslije ručka? Čaša vina poslije ručka je vjerojatno skroz u redu za tvoje tijelo, ne znam. To znate vi bolje. Ne? A sve navike koje imaš kod unošenja raznih stvari unutar sebe će se početi mijenjati. Bilo bi dobro da imaš svijest o tome i da imaš negdje odluke oko toga. Okay? Ne kažem sve odmah, ali bilo bi dobro. Znači, što se tiče mesa, mlijeka i tih ostalih stvari, to je energija drugog bića koju ti unosiš direktno unutar sebe. To je vrlo je očito, vrlo je jasno što si napravio s time. Ne? Ove neke druge stvari ti nisu toliko jasne, jer recimo, ti ćeš sad pojesti 3 jaja na oko, staćeš na mat, neće se ništa dogoditi, bit ćeš težak ko kuća. Ne možeš vježbati jogu nakon toga. Tu nije samo cigarete, alkohol, ono, nego i odnosi s ljudima. Tako? Ljutnje, zavisti, zločesti, nekakve komunikacije koje nisu čiste. To će isto vam s vremenom postati, ne da mi se više to. Isto ko što mi se ne da jesti hamburger, tako mi se ne da ni pričati sa ovim tamo nadrkanim. Samo mi se ne da. I onda, mic po mic, taj nadrkani više nije u tvom svijetu. Nestane. Samo spontano nestane. Ne? To je super, jedan super, super posljedica joge. Filtriranje. Filtriranje. To je taj balon o kojem sam vam pričala. Da napraviš jedan svoj balon u kojem su ljudi sretni i svi meditiraju. Skupa. Jedan dan se probudiš i kažeš, oh, vidi će ako mene svi, svi na svijetu meditiraju. Ne, samo u tvom balonu, eto, je tako. Čuli ste puno puta, vjerojatno, samo vježba i sve će doći. Tako. Practice, practice, practice and all is coming. I jeste čuli i oba tumačenja toga svega? Nešto da, nešto ne. Znači, to je proces kako radi joga. Samo ti vježba i sve će samo doći. To je s jedne strane. Stvarno je. Nekom treba 40 godina da to sve se skupa napravi kak spada, nekom treba 4. Ispod 4 nije sigurno, no, ali dobro. Postoji drugo tumačenje te legendarne rečenice. Ko je to rekao? Patabi Joyce. Koja kaže, practice, practice, practice and all is coming. Sve ti dolazi, sve te napada. Treba ti praksa da uopće pojmiš šta ti sve dolazi. Ok?
okay? Tvoj život ide i to je roller coaster koji je nezaustavljiv, jel tako? I sve ti dolazi. Treba ti praksa da se izboriš sa svime time, jer inače ćeš šta? Ići okolo nesvjestan na autopilotu. I nekim ljudima je to okej, okay, neki su s time zadovoljni. Inače kad, vidjet ćete kad vam ljudi dođu na sat, vidjet ćete i to brzo zapravo, relativno brzo. Osnovni problem našeg društva je povjerenje prema svijetu. Tako. Vi ćete tu sjesti ovdje na mojem mjestu i ćete reći svima zatvorite oči. Ko danas, kad sam ja rekla zatvorite oči, nije zatvorio oči. Anyway, nije to tako važno, ali reći ćete ljudima zatvorite oči, šta će se dogoditi, pola ljudi će to. Ne bi zatvorio oči ni mrtav, jel tako? Jer to će biti strašno kad zatvori oči. Povjerenje prema svijetu ne postoji u našem društvu, jel ta? Jer sam si svoj majstor i samo se čuvaš od napada izvana. To je jedan stav na koji, koji će se isto tako promijeniti vama sa vašom praksom. Vjerojatno se već i promijenio. Međutim, to je nešto na što ćete nabasati, na što ćete naići. To je ono, to je relativno bitno za vas kao buduće učitelje, zato što to povjerenje koje se događa na satu joge treba razviti. Ono, treba stvarno dati svoje povjerenje ljudima na satu joge da bi oni tebi vratili to nazad. Ne. Znači, pitanje povjerenja bude dosta jako, dosta snažno. Također, ti kad zatvoriš oči, šta se onda desi s tobom? Tako je, usmjeriš se unutra gdje si inače nesvjestan, jel tako? Unutra gdje si inače nesvjestan je obično puno čega? Stvari koje ni ne želiš, stvari koje ne želiš biti svjestan uopće. E. I tu vam je problem broj dva kod zatvaranja očiju, jel tako? To je, znači, to su oni ljudski problemi na koje ćete konstantno se vraćati. E. Dakle, da, ne uče nas to u školi, ne uče nas baviti se samima sa sobom, tako da ćete vi zapravo trebati ljude podučavati kako da se bave sami sa sobom. I osluškivanje srca, to je ono što uvijek radite kod mene na satu, jer inače vaši prijatelji malo zatvore oči i slušaju srce svoje kako kuca. Većina ljudi nikad nije uopće bila svjesna da posluša tako nešto, osim ako je panika, kužiš. Panira, bum, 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 e onda su čuli, kužiš. Lako doticaj sa svojim bićem zapravo uopće ne postoji. Ne? I to je ono što, zato je tako lijepo i tako lako podučavati jogu s jedne strane, zato što su to takve neke osnovne i bazične stvari. Okay? Svaki disbalans u tijelu, znači vi već do sad ste otkrili svoje disbalanse u tijelu, je li tako? Staneš na mati i odmah vidiš. A vidiš da ti je desna strana ti je jača, a lijevi bubreg ti je slabiji. A mislim, jednostavno vidiš takve stvari jer si tu probao to napraviti, nije išlo. Ono, ti vidiš da su tvoji kukovi zatvoreni. Ti vidiš da ne možeš se, ne znam, otvoriti u neki backbend, ne? Tako da, vidiš gdje su tvoje slabe točke, tako? To je opet ono što ljudi ne znaju, ne vide i opet vam je tako lako ih podučiti tako nečem. Dakle, ja znam da većina vas je upisala ovaj poligon da bi svoju praksu dotjerala, da bi za sebe radili jogu. To vam je isto. Znači, ako ti za sebe radiš jogu, ti svojim primjerom podučavaš druge ljude. Okay. Kad radiš tu jogu za sebe, zapravo je jako korisno biti učitelj, zato što jako puno toga i o sebi naučiš dok podučavaš. Zato je ovaj poligon spojio te dvije stvari, baš zbog toga što meni se čine dosta neodvojive, jer kad ti uđeš u problematiku drugog tijela i drugog uma, ti zapravo učiš nešto i o sebi, jel' tako? Tako da dosta ćemo se s time igrati, čak i to vi koji možda ne želite biti učitelj ili tako nešto.
Negdje na pola obuke obično većina ljudi shvati da želi, zato što je to tako super, to je najljepši posao na svijetu. Vidjet ćete na tim tijelima, znači imate sad snimku predavanja od onog prošlog petka, blokade u tijelu itd. S time ćemo se možda zabaviti malo duže, malo više. Znači na svakom tijelu vidiš kakva je ta osoba, što je doživjela itd. Cijelu povijest vidiš na nečijem tijelu. Opet to služi tebi da poboljša tvoju praksu. Je li vam to jasno? Je li vam to... Dakle, svaki sat ovdje koji ja odvodim, meni poboljša moju praksu. Zato što vidim nešto kod nekog drugog što je možda meni slično ili različito potpuno ili samo mi otvori oči za neki potpuno novi problem koji uopće nisam da taj čas shvatila da ima. Ne? Tako da, to je jako povezano. Ne? I ta tvoja joga, ti radiš tu jogu za sebe, ali zapravo ti postaješ sretniji, jel da? I ti si sad odradio svoja dva sata jogi, onda si otišao u dućan. Šta se dogodilo u tom dućanu? Ti si sav zadovoljan, popričao si s tom tamo prodavačicom, sad je rekao ha ha hi hi, malo ste se nasmijali. Šta se dalje dogodilo? Ona je zadovoljna, jel tako? Ona je sretnija jer si ti prošao kroz njezin život. Znači, to je tvoj primjer joge, ono, radi na sve druge ljude. I... svijet postaje sretnije mjesto zato što si ti sretnije. Okay? Puno puta čujem da je to, da je joga egoistična disciplina. Ono, uopće nije, da pače. Ono, ti radiš jogu da bi svijet bio sretniji zapravo. Da bi ti onda bio sretniji u tom svijetu koji je sretniji. Ne? I vrlo čudne su ti metode. Prošt, pozdrav suncu. Ali rade, to je činjenica da rade. Tako da uopće nije egoistična, nije egocentrična, nego da pače čini taj svijet puno bolji. Ne? Da, ono što se tebi događa u međuvremenu je znači ti postaješ sretniji, jel tako? Samim time ti samom sebi daješ izbor, jel tako? Šta taj izbor tebi zapravo znači? Znači ti se ujutro digo i stao si na svu prostirku i shvatio si da... si danas nekakav. Da ne bi trebao ići van. Uopće. Jer si bijesan. Nemaš pojma na šta ni zašto, ali gle, vidiš da si, nisi se centrirao, ne bi trebao izaći van. Jel' tako? Uopće. Samim time, ako ti sebi daš tu slobodu da stvarno i ne odeš van, nego nazoveš na posao i kažeš, gle, ne, bolje vam je da nisam tamo. Ti si si dao šta slobodu, jel' tako? Znači, to je onaj izbor o kojem smo malo prije pričali. Znači, izbor te vodi u slobodu, jel' tako? I manje si društveno uvjetovan, jel' tako? Jer gledaš sebe kako ćeš ti sam sa sobom taj dan se koprcat, ali također kako ćeš utjecat na okolinu. Znači, ima dana kad ja sebi ovdje nađem zamjenu, zato što ja nisam u stanju odvesti taj sat onako kako ja mislim da bi ja trebala. Tako. I onda tu dođu ljudi pa su razočarani jer vodi neko drugi. Nemojte biti razočarani. Taj dan ja nisam u stanju bila to odraditi onako kako ja mislim da bi trebalo. Okay? Samim time što sam ja to napravila, naprijed, evo konkretan taj primjer, ja se godinama borila protiv toga jer ja imam obavezu doći tu svaki, ne znam, četvrtak u 7:30. Kako sad ja da ne dođem tamo, ja moram tamo doći, kad tamo svaki četvrtak ja moram biti tamo, jel te? Odgovornost, jel te? A za šta odgovornost? Za vrijeme i mjesto. Bez veze. Umjesto da ja budem odgovorna da taj sat bude stvarno fantastičan kakav bi trebao biti, ja sam odgovorna da ja budem tu svaki put u 7 i da onda bilo kako odradim taj posao. Jel da? Nije dobra ideja. Ja se godinama borila protiv tog osjećaja odgovornosti vlastitog, kužiš. I srećom imam ljude s kojima živim koji su svjesni, da su mi rekli, ali bilo bi bolje da ti danas ne ideš na posao. Za one druge ljude, ne za tebe, kužiš. Za one druge ljude definitivno puno bolje. Tako da, tu se isto treba izboriti. Dakle, ta sloboda ti daje veliku odgovornost koju moraš znat nositi. Okay.
Moraš se znati sam sa sobom izboriti tu. I opet ti tu dolazi joga. I ono, opet ti tu dolaze godine i godine i godine i godine prakse da bi se uopće izborio sam sa sobom. Ne? Kad si manje društveno uvjetovan i kad si slobodniji općenito i možeš svoje odluke donositi onako kako misliš da bi trebalo, šta se događa u tom životu? Kakav ti je život? Sretniji, zadovoljniji, ispunjeniji, dobro. Bolje se hraniš, odnosi s ljudima su ti bolji, jel' tako? Seks ti je bolji. Osim što poznaš mula bandu. Nemaš grižnju savjesti zato što si pojeo kockicu čokolade. Znaš se s tim izboriti. Okay? Nemaš grižnju savjesti zbog stvari koje si napravio koje možda nisi trebao jer si ih odlučio napraviti. Nisi ih slučajno napravio zato što je vihor prošao kroz tvoj mozak i nisi bio svjestan šta radiš. Okay? Sve poprima puno više kvalitete dobiva. Svaka sitnica u tvom životu, ono, svaki obrok je bitniji, je slasniji, okay? Zato što si odlučio da to je tako. Krunska praksa naše joge nije frošt, bump, mat, jel te? Krunska praksa naše joge je meditacija. Meditacija može biti na matu, naravno. Međutim, sljedeća meditacija je ono čime ćemo se mi baviti na ovom našem poligonu, zato što je to svima nama problem. Tako, mi smo svi došli iz pozdrava suncu. To nam zvuči kao odlična meditacija, fantastična. Dakle, aštanga je meditacija u pokretu, međutim, ona postaje meditacija u pokretu nakon što je jedno 5 godina svaki dan radiš, barem. Aštanga ti daje metode koje će te dovesti u fokus. Ali to nije meditacija. Okay? Znači, ti imaš pranajamu, ti imaš pokret, ti imaš asanu, ti imaš drišti, ne, imaš fokus na neki dio tijela ili što već. I to te zapravo vodi u stanje meditacije. Ne? I dakle, nakon što jako dugo prakticiraš aštangu, asane više nisu toliki izazovi, onda stvarno možeš... Taj dah više nije nešto na što stalno misliš i te bande nisu stalno nešto na što misliš i onda to polako može preći u meditaciju. Međutim, ono što je ključno i ono što je doista korisno je sjest i vidjeti te svoje misli. Nabasat ćemo na pojam čitavrti. Yoga čitavrti nirodaha vam je druga sutra iz Yoga Sutri. Čitavrti su tvoj um konstantno čita i vrti. Čita prošlost, vrti budućnost. Okay. Čita ono šta sam mu rekao, šta mu nisam trebao reći, i jučer mi je ova glupača ovo i ono, i napravila sam plan, a nisam i to čita, konstantno čita, ali tako. I vrti situacije koje se nisu nikad dogodile, ni neće. Vrti ideje i misli koje uopće ne postoje zapravo, nego si u nekoj svojoj bajčici. I ako ti odlučiš da ćeš sljedećih sat vremena biti u svojoj bajčici, super. Međutim, to naravno nije ono što je, nego tvoj um konstantno 24 sata dnevno čita i vrti. Čak i dok spava često čita i vrti. Yoga čita vrti nirodaha, znači yoga zaustavlja vrtloženja uma. Znači čita vrti smo mi preveli kao vrtloženja uma. To je doslovno, dakle, tvoj um bi trebao biti miran. Vrlo često ćete vidjeti u ovim svim istočničkim filozofijama, um se predstavlja kao jezero. Jezero koje je potpuno mirno. I ti možeš vidjeti fino na dno i ta voda je mirna. To bi trebao biti naš um. Međutim, naš um to nije, kao što svi mi znamo, nego je naš um pun valova, valića i ovih svega stvari koje se dole događaju i mi smo uopće svjesni ni blizu što se tu sve zbiva unutra. Tako. I šta je na dno? Ma dobro, nebitno, izađe svako toliko.
Dakle, cilj, ono, cilj, opet put, jer to neće se dogoditi, sasvim cilj, je najprije vidjeti te svoje čitavrtije. Vidjeti šta je to o čemu ja razmišljam stalno. I onda kad sjediš u meditaciji svaki dan, vidiš da su to stvari koje se stalno ponavljaju. Stalno čitaš i vrtiš jedno te isto. I onda se kreneš pitati, dobro, zašto ja čitam i vrtim jedno te isto, uopće nema rezultata. To nije planiranje. Planiranje je planiranje, to je okej. Okay. To nije čita vrti. Čita vrti je... to nam stvara strašnu patnju. Jel' tako? Jer najprije nismo svjesni uopće što se sad zbiva, nismo pomni uopće na to što radimo, nego sjeckamo krumpir i mislimo o svom poslu, kužiš, i onda je kao čudno kad si se porezao na taj nož. Mislim, ne, nije čudo da se uopće uspio to guliti taj krumpir, kužiš. Mislim, uopće nisi bio prisutan u tom procesu. Kod čitavrtija imate tri predznaka čitavrtijima. To je odbijanje, prijanjanje i neznanje. Što znači prijanjanje? Znači to vrti. Ti sad misliš o tome kakav ti je bio jučerašnji dan na poslu. Ne misliš na taj način, jel tako? Ti misliš o tome šta ona guska tebi rekla na vratima kad si ti prošla, a imala je on grozne cipele i da, jel tako? To je bi bio čita vrti, jel tako? Nije ništa produktivno. To je blablabla. Prijanjanje na to bi bilo što? To ozbiljno shvatiti, tako je, super. Ali ima više vrsta toga. Stalno se na to vraćati. Nikad ne pokušati promijeniti tu situaciju. Znači, puno vrsta prijanjanja mi imamo na razne stvari u životu. Što bi bilo odbijanje? Znači, ja nikad više neću misliti na tu glupaču. No, tako. Na primjer, jedna stvar. Okay. Odbijanje komunikacije općenito sa tom nekom osobom će ti isto biti odbijanje. Odbijanje te misli isto tako postoji u tvom umu. Jer ti se ždereš, nešto vrtiš, čitaš, vrtiš, jel te? Nešto te tu ždere, nešto odbijaš u vašem odnosu. Te njene cipele su ti grozno ružne. I tako, znači, u svakoj toj čita vrtiju, kako ja to zovem, u svakom tom vrtiju, ima jako puno detalja. Okay? I na sve mi nešto prijanjamo, odbijamo ili imamo neznanje, a neznanje to je zapravo neznanje u našoj pravoj prirodi, a to je da a, mi možemo to sve promijeniti, i b, da smo mi subjekt, a sve ostalo objekt, što je zapravo isto. Okay? Kad sjedimo u meditaciji, dakle, imamo puno mi samog odbijanja i prema samoj meditaciji, da se razumijemo. Dakle, sjest i ne raditi ništa. To u našem društvu nije društveno prihvaćeno. Tako? Sjest i ne raditi ništa nije ok. Jer nisi ti sjeo da ne radiš ništa. Ti si sjeo u meditaciju. Okay? To je vrlo ozbiljan proces tvojeg samoistraživanja. Okay? Vrlo ozbiljan proces tvojeg vlastitog upoznavanja samog sebe. Okay? Trčanje, skakanje, plesanje može biti meditativno u smislu da ispustiš čita vrtije. Ali ako ti ne dobivaš informaciju o tome šta ti čita vrtije zapravo jesu, šta taj ti vrti zapravo jesu, nećeš znat kako se s njima nositi. I zato ćemo se mi zabavljati ovdje sa sljedećim meditacijama i mrzit ćete me često zbog toga. Iskreno, ja nisam ljubitelj sljedećih meditacija, ljubiteljica sljedećih meditacija, zato što su teške i naporne. I treba sjediti i umjesto da radim nešto što mi je lijepo i možda da radim aštangu što isto meni donese moju meditaciju, ne, ja se tu moram sjediti i gledati što će sve doći. Ono. A radije bi pjevala. Jel mogu mantrat? Jel mogu raditi pranajamu? Dakle, bilo šta bi radio od toga, jel te? To je često, nije svima tako, ali to je često.
Nije isto. Dakle, ovo je definitivno najbolji način za upoznavanje sebe. I to vam ja kažem nakon što je ovo već prošlo 10 godina, da ja sjedim više manje svaki dan i mučim se s time, jer to jednostavno nije moja prirodna praksa. Moja prirodna praksa je pokret. Ja ću meditirati u pokretu, kako god ti meni daš, ja ću to sve napraviti. Ali sjedit i gledat, odbijanje odmah. Jako je korisno. Stvarno je, ja mislim da je to meni bila, još uvijek jeste najkorisnija praksa koju imam. I kao što rekoh, nešto što najmanje volim od svega. Inače, što se tiče joge kao takve, znači način na koji mi djelujemo na svijet oko sebe je onaj Gandijev način, on kaže budi promjena koju želiš vidjeti u svijetu. To znači da u ovom našem svijetu u kojem vlada nepoštenje i agresija i zapravo živimo u kulturi ropstva, mi smo robovi ovog svega vani, početak PDV-a i ostali gluposti. Naučili su nas da grabimo, da konstantno sebi moramo imati sve, moramo imati sve predmete koji postoje u reklamama, mi moramo imati. Navikli smo na nedostatak dobara. Stalno je oskudica, jel tako? Uvijek je oskudi, nema dosta za sve. Ali ima, apsolutno ima dosta za sve. To što se mi ne znamo služiti prirodnim dobrima i svim ostalim stvarima, to je drugi par problema i odgovor na pitanje zašto je toliko dubok da uopće ne želimo ulaziti unutra. Dakle, politika i ova naša društvena situacija su nam vrlo neskloni s jedne strane, u smislu da mi bi htjeli biti dobri prema ljudima, mi bi htjeli raditi zajedničke stvari, imati tu kompletnu suradnju sa svima itd. Ne osjećaš se baš podržano, jel tako, u toj ideji da bi ti sad bio dobar prema drugima, kužiš i to sve, okreni drugi obraz i te stvari. Ne, jel da, jer frka je, nema dovoljno, izgubit ćeš stan, nemaš para za benzin, nemaš ovo, nemaš ono, stalno nešto nemaš, kužiš. I treba se iščupati uopće najprije, svi znamo da misli kreiraju našu stvarnost, treba se iščupati iz te ideje oskudice. Okay? Za početak ti si samom sebi dovoljan. Uopće svi ti silni predmeti koje imaš oko sebe većinom ti ne trebaju, nimalo. Ta oskudica je dakle, umjetno izazvana. Za početak nema dovoljno hrane u svijetu jer nas ima 7-8, koliko nas ima 8 milijardi. Da ima dovoljno hrane, ali se onda hrana baca tamo po moru zato da bi zadržala cijenu itd. Ta kultura ropstva je ono što je zapravo nama najveći neprijatelj u našoj jogijskoj praksi, zato što ne podržava, da pa će upravo suprotno, ruši nam te naše ideje da bi mi bili dobri i da bi dijelili sa ljudima sve što imamo, jer je to za sve nas tu. Zbog toga mi postajemo lošija bića. I zbog toga smo mi svi i ovdje, zato što tražimo neki način da isplivamo iz tog svega. Jer mislim, nije nam dobro kad izađemo van i odemo tražiti u Ministarstvo kulture dozvolu za nešto, jel da? Nije nam dobro kad vidimo šta se zbiva tamo i kakvi ljudi nama vladaju. Okay, još je Ministarstvo kulture super u odnosu na sve ostalo. Ali mi postajemo lošija bića zbog toga što nama vlada kultura ropstva, agresije, oskudice, užasa. Taj ego o kojem svi pričaju, taj ego je sjajan za zaštitu, to je mehanizam za zaštitu. Naravno da je on trenutno jako snažan jer mi se hitno moramo zaštititi od ovog svijeta koji je vani. Jel' tako? Zato je taj ego prenaglašen i zato mi sve sebi dajemo i hrčkimo i bojimo se za svoj život. Okay? Zato što je ego previše jak. Ne? Jak je zato što stvarno, znači kultura ropstva je kultura straha. Ne?
Znači, našim životom upravlja strah i zato ljudi ne mogu zatvoriti oči na satu joge jer ih je strah svega, ono, života. I, dakle, od malih nogu, od osnovne škole te počnu drilat se time. Imate Alana Watsa, kojim ćemo puno ćemo s njim njega spominjati tijekom naših druženja, koji kaže da odmah nakon osnovne škole treba u psihijatra. Odmah. Da raščistiš te strahove koje su ti dali, kužiš, u prvih 8 razreda, a onda nakon toga ponovo. I opet, i opet, i opet. I umjesto da osnovna sila života pogoni naše društvo, nas pogoni strah. Koja je osnovna sila života? Kako? Ljubav. E, hvala. Šta je strah u odnosu na ljubav? Tako je, suprotnost. I našim životima vlada strah umjesto da vlada ljubav. I zato su jogi tu da mijenjaju svijet svojim primjerom. Okay? Zato dođeš tu i voliš ljude oko sebe. Okay? Barem ovdje, ovdje smiješ i možeš. Okay. Zbog toga nema suradnje, zbog toga to se skupa, svi smo raštrkani i tako dalje, ne zbog tog straha, zapravo cijela naša planeta nema nikakav prosperitet, nema nikakav napredak, zato što mi ne surađujemo. Dakle, jedino suradnja može dovesti do projekta koji ima smisla, jel tako, koji će biti održiv, koji će biti dobar za sve. E, ali ako ideš ovako gledat kako ću ja zaraditi neke novce zato što me frka, kužiš, jer ću ostati bez svega i umrijet ću, onda nećeš raditi projekt koji će imati nekog smisla za početak i definitivno nećeš ga raditi u suradnji. Radit ćeš ga iz straha. Tako. Tako da evo, to je ono što bi ja voljela da se nama desi na ovom našem poligonu i desi se uvijek. To je kolektiv. Dakle, mi se još tu ne poznajemo. Ćemo se dobro, dobro upoznat. Jako dobro ćemo se upoznat. I imat ćemo priliku za kompletnu suradnju. To znači ono stvarno s punim povjerenjem suradnju. To je ono što mi radimo ovdje u OM-u. Znači, odgajamo ljude da stvarno mogu surađivati jedni s drugima i s nama svima i tako dalje. Ne bi li na taj način, bar iz ove naše male rupe ovdje svjetle, ono, iznjedrili ljude koji će ići dalje vani i surađivati, učiti druge ljude kako se surađuje. Okay? I svi možemo biti sretni. Okay? Ništa nam neće faliti. Niko neće umrijeti od gladi. Jel' tako? Dakle, ti kad imaš, evo, nas je sad tu 25-6. Dakle, a da li možeš umrijeti od gladi ako oko sebe imaš 25 ljudi? Ne treba. E pa, ne bi trebao, jel tako? Ne bi trebao. Dakle, ako izađeš van na čošak, kužiš onda da, onda niko od tih 25 koji čekaju tramvaj te neće štiviti uopće. E, ali ovdje hoće. Znači, polako, polako, polako i kroz asane, i kroz meditacije, i kroz pranajave, mi nas ovdje 25 ćemo se riješiti straha jednog, pa drugog, pa trećeg, pa petog, jel te? I dobiti priliku da surađujemo na jedan kvalitetniji način. To je ono što mi činimo da bi svijetu bilo dobro. Okay? I da bi svijet oko nas bio dobro, da bi mi bili sretni. Ego. Ne, dakle, ta međuovisnost svega što postoji je nešto što isto nas ne uči u školi, jel te? Nego ti si taj, imaš svoju knjigu, imaš svoj priručnik, imaš svoju teku, ne dijeli s nikim, jel te? To je ono... Dakle, međuovisnost cjelokupnog života uopće ne postoji kao ideja, ali to je ono što se odražava na cijeloj kreaciji. Znači, imate koncept koji se zove Gigi Muge ili Sabi Vabi. To znači ti si, zamisliš, list u šumi na kojem su kapljice kiše ostale. Ti si jedna kapljica koja se odražava u svim drugim kapljicama. Okay? Svaka kapljica se odražava u svim drugim kapljicama. I znači, da mene ovdje danas nema,
ovaj dan bi bio potpuno vama drugačiji. Tako. Ista stvar je da bilo koga od vas tu nema, nama svima bi sve bilo drugačije, je li tako? E, znači, međuovisnost svega što postoji je izuzetno važna. Mi smo jedan pojedinac koji se bori za svoja prava i straha, okej? Mi smo kreacija koja je došla vidjeti sve ostale točkice. Kažem, vau, vidi ovo kak je lijepa, vidi ovo kak je super. Kužiš, to je ono što smo mi došli tu vidjeti. Ne? I, taj Gigi Muge koncept, odnosno taj koncept među ovisnosti cjelokupnog tog našeg života i ljudi i stvari i događanja itd. vam je povezan sa onim što se u jogi zove karma. Karma nije prošli život ili ne znam ni ja, reinkarnacije i takve stvari. Karma je posljedica bilo koje akcije. Posljedica bilo koje akcije, odnosno bilo koja akcija, se odražava na cjelokupnu kreaciju. Okay? To što si ti danas odlučio obući zelene čarape se odražava na cijelu kreaciju. Okay? Možda ti budeš vidio posljedice svojih čarapa, možda i ne. A možda neko vidi tvoje čarape i dobije potpuno novu ideju i napravi revoluciju svjetsku. Okay? Možda, bilo bi super.